Sve je bilo dobro nakon što je Bog stvorio čovjeka. Problemi su nastali kada je čovjek stvorio Boga. Jasmin Ljubunčić, autor teksta koji slijedi. Pa uživajte. Jedan književnik jednom je napisao kako je čovjek ruševina Boga. Ja se slažem sa tom konstatacijom, a mogao bi dodati da smo postali čak i ruševina čovjeka, dakle ruševina samih sebe. Ali zašto? Je li oduvijek bilo tako? Pa izgleda da je. Mi nismo sa ove planete. Nismo i za to postoje brojni dokazi. Nismo niti prvi, a ni posljednji, kao što nismo niti ostali isti. Mijenjali smo se, miješajući se sa drugim vrstama humanoida, što prirodnim putem, što intervencijom drugih dominantnih vrsta, iz raznih svemira i dimenzija. Ali bit je da smo se mijenjali, a mijenja se nastavlja i danas. Oduvijek smo se oslanjali na nekoga, bilo da nas je štitio, bilo da nas je genetski modificirao ili čak iskorištavao. Mi ljudi smo to pamtili i bilježili urezivanjem u stijene ili druge materijale. Radili smo slike ili figure raznih bića sa kojima smo imali razne vrste interakcije kako bi ostavili trag za buduća pokoljenja, i to kao trag koji upućuje na naše porijeklo ili upozorenje da se možda moramo čuvati određenih bića ili pak tražiti od njih pomoć. Tako da sad imamo podjele na dobre i zle, mada sa sigurnošću ne možemo ustvrditi tko je dobar, a tko zao, jer razne religije manipuliraju sa istinom, jer oni kao institucija djeluju tisućama godina organizirano i uklanjaju sve što narušava njihovu vladavinu. Neki izvori koje sam proučavao govore da smo peta velika generacija, a neki da smo sedma generacija ljudi na ovoj planeti. Primjerice, američki domoroci plemena Hopi tvrde kako smo peta generacija ljudi i da smo bili u prvoj generaciji besmrtni i poput mitskih bogova moćni, no besmrtnost nam je dosadila i postali smo dekadentni i destruktivni i nestali smo u samouništavanju. Slično je bilo i sa ostalim generacijama nakon prve, a izgleda da je neko doskočio tom problemu i oduzeo nam fizičku besmrtnost i uveo smrt tijela i reinkarnaciju duše sa brisanjem pamćenja prošlih života, jer tako opet imamo volju za životom. O tome govori ona prava priča o Prometeju koji nam je za naše dobro oduzeo besmrtnost i moć vidovitosti kako bi imali volju za životom. Tome u prilog ide naučni dokaz o junk DNA. 10 spirala su navodno otpad, a samo 2 su nam dane na korištenje. Bog naravno ne radi greške, dakle netko je izvršio intervenciju. E sada dolazimo na bit problema, a to je zašto postoji religija. Pa kaže jedna šaljiva priča kako je religija nastala, kada je varalica naišla na prvog naivca i ovaj ga uvjerio da sve prirodne pojave u biti su djelo Boga, a on ga zastupa, i da bi mu bilo dobro mora njega kao Božijeg izaslanika bespogovorno slušati. Priča nije daleko od istine. Jeste li se ikada iskreno preispitali da li klečanje pred kamenom statuom i čemu služi? Da li vam je ikada kamen pomogao? Nije, naravno da ne. Teško je nekad u očajnoj želji da nešto promijenite, sebi priznati kako ste ispali u najmanju ruku smiješni, klečeći pred kamenim kipom nekog sveca. Sveci ne postoje, oni su tvorevina religije. Muslimani strogo zabranjuju bilo kakve ikone, kipove ili predmete obožavanja, jer Allah je nevidljiva sila. Pa da li pomaže molitva?
Da, ako u nju vjeruješ, tijelo je poput meditacije. Naučnici su radili brojne eksperimente sa kolektivnom molitvom i meditacijom koji su imali svoju namjeru i rezultat je bio iznimno dobar. Ako su molili ili meditirali da negdje prestane nasilje, ono bi u stvarnosti bilo znatno smanjeno za vrijeme molitve i meditacije. Zanimljivo je napomenuti da se jedan takav eksperiment izvodio u prošlom stoljeću u Chicagu i u periodu meditacije i molitve nasilje je znatno smanjeno, ali eksperiment je prekinut, ne biste vjerovali, na zahtjev ondašnje policije. Naime, policija je dobivala onoliko novaca koliko je bilo nasilja. Vidite apsurd? Dakle, molitve i meditacije su moćne energije koje mi subjektivno usmjeravamo ka nekome ili nečemu. Što mislite ako vas netko prevari i kaže da molite ili meditirate na određenoj lokaciji, a da ne znate da ta lokacija povećava vaše energije molitve ili meditacije, a usput tu energiju usmjerite u zlu svrhu? Vjerovatno znate da postoji nevidljivi svijet, svijet duhovnih bića, svijet astrala i još puno toga. Naravno da znate da se naš DNK da izvaditi iz bilo čega što imamo u našem tijelu, a najlakše je naravno iz krvi. Bića bez tijela uz pomoć našeg DNK mogu stvoriti sebi tijelo. Tako pišu neki izvori, a uz to im treba i energija vaše molitve. U nekim religijama je zabranjeno ženama da prilaze oltarima koji su centar moći, jer eto da slučajno ne bi kapnula krv žene u ciklusu. A ta krv je izuzetno moćna zbog ostatka matičnih stanica i onda se pitajte koja to energija obitava oko oltara kada je opasno da kapne i kap krvi. Zar te bogomolje ne služi silama dobra? Čudno, zar ne? Kada sve zbrojite, dolazite do zaključka da vas iskorištavaju kao energiju. Ne naravno uvijek u zle svrhe, ali vas iskorištavaju. Svećenici su samo ljudi, obučeni kao glumci, da vam dočaraju ono što oni od vas žele, a to je materijalna korist i pomoć u vladanju svijetu. Sa ničim životom oni ne gospodare, razboljevaju se i umiru, poput vas, ali umiru u izobilju koji ste im vi omogućili. Religijski bog nema veze sa pravim bogom. Uostalom, ako malo bolje, proučite izvore religije židova, otkrićete istinu, a ona glasi, ne spominje se bog, nego Elohim, a to znači oni koji su došli s nebesa. U početku bijaše riječ, ona ima moć i može se materializirati, jer nastavak glasi i riječ postane Bogom. Dakle, da li vidite kako treba paziti na upotrebu riječi i molitvi? Isto tako, razapeti Isus na križu. Koju poruku šalje? U razgovoru sa mnogima čuo sam sljedeće, kao djeca osjetili su strah. Mnogi od njih i nelagodu i još poneki loš ugođaj. A Isus Krist je uskrsnuo, pa zašto onda moramo biti zastrašivani? Možda imamo odgovor na to pitanje. Čuli ste kako su razni vladari pokoravali narode da budu poslušni? Da, gledali ste i filmove. Mučili su pobunjenike na najokrutnije načine i njihova umiruća tijela postavljali uz puteve koji vode do vladarevih dvoraca. Na njima bi pisao krimen koji su počinili, a tijelo bi bilo strašno upozorenje šta će vam se dogoditi ako se pobunite. I bili bi mirni ako vam je život mio. Na križu Isusa Nazarećanina pisalo je Inri ili po latinski Isus Nazarenus Rex Lu.
Isus Nazarećanin, kralj židovski. Znate da je bio pogubljen jer su ga svećenici optužili da nije kralj židovski i da bude razapet kao upozorenje svima koji se žele predstaviti kao Mesije. Isus je bio utjelovljen u čovjeka, zar ne? Zato je bio smrtan i pristupačan ljudima. Pa zato su ga i ubili i na svim raspelima i dalje piše Inri kao upozorenje svima, zar ne? Nigdje Isus nije prikazan uskrsli, nego samo mučen na križu. Strah, zastrašivanje, a statue demona, svrha, zastrašivanje, tako se vlada. U strahu su velike oči i kada u tome uspiju, kao sada preko medija, oni vladaju, a vi ste svi besmrtni dušu. Vaša duša je vječna, vječnija od svakog kumira, kipa, ikone. Na vama je da učite i nikada ne prestanete tražiti sebe i Boga, jer tada ste moćni i život vam poprima drugačiji i bolji smisao. Budite dobri, volite se, ne učinite drugima što ne bi poželjeli da netko učini i vama samima. Vjerujte u sebe, u ljubav i dobro i promatrajte kako, mijenjajući sebe, mijenjate svijet. Ako u tome ne uspijevate, sigurno nešto ne radite dobro. To pravilo vrijedi za sve što radite. Hvala na pažnji, do idućeg videa, veliki pozdrav!